Sanja Lovrenčić, kad stigneš kasno. Svi su u kući ustali, samo je Janko još bio u krevetu. Zašto bih ustao baš sad, a ne malo poslije? Pitao se. Zašto bi ljudi trebali ustajati u neko određeno vrijeme, a ne kad im se ustaje? A onda je prestao o tome razmišljati, jer se zapetljao u neke druge misli. U njima su se našli velika zelena žaba i mali ružičasti medvjed. A to nije čudno, jer su živjeli pokraj njegovog jastuka. Kad je došao na doručak, doručka više nije bilo. Ostale su samo mrvice na stolu. Malo čaja na dnu čajnika. Okrajak kruha. Janko je pio čaj i jeo okrajak kruha. Dugo, jer je razmišljao o doručku iz snova. Pred njim se pušila nevidljiva hrpa palačinki. A oko njih su plesali šareni sendviči. Također nevidljivi. Može li se biti šaren i nevidljiv istovremeno? Zakasnio je u igraonicu. Njegove omiljene igračke više nisu bile na policama. Svi su već bili zauzeti svojim igrama. Mogao se pridružiti samo onima koji su se na dvorištu igrali skrivača. No, igra skrivača nije bila njegova omiljena igra. Na dvorištu nije bilo ni jednog dobrog mjesta za skrivanje. Kad bi umjesto tobogana tu bila prava špilja, bilo bi drukčije, mislio je. S podzemnim stazama i čudnim životinjama. Pokušao je zamisliti te čudne životinje, no u misli mu je odnekud došao čupavi žuti pas. Ti ideš sa mnom, rekao je psu, pa su hrabro krenuli u istraživanje špilje. Poslije je sjedio na rubu pješčanika i crtao štapićem po pjesku. Nacrtao je kućicu na stablu, tigra, dinosaura. Izbrisao ih. Nacrtao dugačke tračnice i vlak. Izbrisao ih. Nacrtao morskog psa. Sad ješ hobotnica. Ona napada morskog psa, ali mu ne može ništa. On je sav oštar, ima oštru peraju i oštar rep. Evo, ostala je bez jednog kraka pa cvili. Dobro, dobro, vratit ću ti krak, ali ne smiješ ga više napadati. Mama ga je čekala i čekala. Razgovarala s drugim mamama, sve dok nisu otišli baš svi osim njih dvoje. Operi ruke, rekao je tata kad su stigli kući. Janko ih je prao polako. Gledao kako se sapun pjeni i šljapka dlanovima. Sjetio se svog starog pribora za pravljenje balona od sapunice. Bio je vješt u pravljenju balona, znao je strpljivo puhati i zatim lagano poslati balon u zrak. No šteta je što su svi uvijek prazni. Bilo bi zgodno da se netko vozi u balonu, možda neki mali pauk. Zakasnio je na ručak. Ha, kako je teško jesti hladnu juhu dok drugi već jedu sladoled. Popodne je mama dijelila poslove i svatko je mogao nešto izabrati. Odnijeti kolač susjedi Veri, nahraniti mačku, zaliti cvijeće. Janko se javio posljednji. Ja bih nahranio mačku, rekao je. Više nije gladna, rekla je mama. Jedini posao koji je ostao bilo je skupljanje čarapa zaboravljenih ispod kreveta. A ispod kreveta je bio ugodan sumrak. Našao je samo tri čarape, ali i stari autić i plastičnog čovječuljka. Pa su se vozili oko čarapa i sudarali s njima. Sjetio se kako je tata rekao da će voditi djecu u kino, pa se izvukao ispod kreveta. No u kući su bile samo mama i mačka. Mama je svirala svoj klarinet, a mačka je lovila skakavca. Gdje su svi? Upitao je.
Otišli su, rekla je mama i za utjehu ga pomilovala po kosi. Zvali su te, nisi se javio pa su mislili da ne želiš ići. Nije to bio baš neki uspješan dan, a onda je stigla noć. Janko je kasnio na spavanje jer je stajao u dvorištu. Nad dvorištem je sjao mjesec i svakog trena jedna zvijezda više. Ne boj se, rekao je mjesec, k nama nisi zakasnio. Mi te čekamo, rekle su zvijezde, i čekate tvoj san. San mi nije dovoljan, rekao je Janko. Za utjehu uvijek možeš prirediti svečanost, rekla je najveća zvijezda. Svidio mu se prijedlog. Svečanost, napisao je prstom u noćnom zraku. Nije dobro znao sva slova, pa je ispalo kako je ispalo. Bio je to poziv i svi su se odazvali. I zelena žaba, i ružičasti medvjed, i prazan čajnik, lagan kao oblak, i mrvice kruha, malo šarene, malo nevidljive, mirisale su po palačinkama. Tigar se dovezao vlakom, dinosaur izvirio iz trave. Morski pas je izronio iz lokve koja je ostala od posljednje kiše, hobotnica iz kante za polijevanje cvijeća. Čovječuljak je dogurao autić u koji je natrpao one tri čarape, a mjesec i zvijezde i onako su cijelo vrijeme bili tu, pa su svi zajedno zaplesali. Čiča Miča, gotova je priča. Priču za vas čitala knjižničarka Vjeruška. Evo ga, nakon čitanja priče i ovoga puta smo za vas priredili jednu malu kreativnu aktivnost. Radit ćemo lutkice za prste. Evo, ja sam već ranije neke od njih pripremila. Evo ovdje je ružičast Medo, žuti pas. A sada ćemo napraviti, na primjer, zelenu žabu. Za te lutkice od papira potreban nam je kolaž papir, koji sam evo ovdje pripremila. A imamo ljepilo, može i selotep i jedne škare. Pa krenimo. Dakle, za lutkicu za prste potreban nam je ovako jedan manji komad kolaž papira koji ćemo jednostavno zarolati. Nakon što smo ga zarolali, ovako lijepo, malo ćemo ga sa prstima poravnati. Evo, ovakav komad papira trebate dobiti. Zatim ćemo ili sa ljepilom, ovisno što imate kod kuće, pri ruci, ovako zalijepiti. A isto tako možemo iskoristiti i selotep. Evo, ja ću sada i jedno i drugo, mada nije potrebno. Evo, dobit ćete ovako jedan mali tuljac. Nakon toga, tu gdje dođe glava, polukružno ćemo sa škaricama izrezati. Možete si prije toga, evo sa olovkom možda da vam bude lakše, iscrtati ovako jedan polukrug, a oni koji su vješti, spretni i stariji, mogu odmah i izrezati. Evo ga. Evo ga. I dobijete evo oblik glave. Zatim ćemo, kako radimo žabu, a ona je posebna po svojim velikim okruglim očima, izrezati dva oka, da ne režemo dva puta. Ovo vam je ovako jedan mali trik, presavinete papir i odmah ćete dobiti dva jednaka zelena oka. Je ovo ovako, što veća to bolja. Evo ga, tako. I njih ćemo prilijepiti ovako na vrhu ove glave, kako to žabe i imaju. Evo ga. Isto ćemo napraviti one zjenice bijele, opet nam trebaju dva malo manja kruga. Evo, ja ovdje koristim, pa možete reciklirati već upotrebljeni bijeli papir.
dva malo manja kruga za zjenice na očima. Evo ga, izrežete, evo dobijemo dva jednaka. Zalijepimo, evo jedno oko. Zatim dobijemo drugo oko. Evo ga. I onda još manji krugići, ono crno. Evo vidite koliko krugova moramo izrezati za jednu žabu. Ovo možda ako vam je presitno, djeco, to možete i sa bojicom ili flomasterom nacrtati ovu sredinu oka. Evo, ja sam vješta, ide mi donekle, pa sam izrezala i ove sitne dijelove. Evo ga, već pomalo nalikuje žabici. Sada moramo izrezati usta. Evo ga, ja ću, kako žabe imaju velika usta da mogu kreketati. Evo, ja ću ovako izrezati. Prava, lijepa, velika usta. A i to isto sve može, mogu biti okrugla, polukrug, kako vi želite i vidite svoju. Evo ga, mu dodat ćemo još malo. To bi moglo biti i crveno kao i jezik. Evo, ja ću iskoristiti ovaj kolaž koji već ovdje imam. I evo ga, naša žabica je gotova. Kre, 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 kre. Ako više volite od kolaža papira bojice, isto to možete, djeca, napraviti i sa bojama. Evo ga, ponovimo postupak za lutkicu. Ovako, znači tuljac, pa ga presavinemo, pa ga zalijepimo, pa izrežemo glavu, a onda dalje možemo prepustiti, evo, s bojicama vašoj kreativnosti na volju. Pa ovako, evo, oko, oko, pa mala njuškica, a možda i malo brčića. I to bi mogao biti neka mala mica. Evo ga. Ako vam se niti to ne da, jednostavno zabavljati se svojim prstićima, možete likove napraviti i izravno na svojim prstima. Evo ga, ovako. Jedna točkica, druga točkica. Evo smajlića i evo malog čovječuljka koji se može pridružiti igri. Nakon što ste izradili jednu ili nekoliko lutkica za prste, lijepo ih poslažete na svoje. Evo, ja ih ovdje imam, sve likove iz naše priče. Dakle, žuti čupavi pas, zelena žaba, ružičasti medo, evo nam i tigra, grr, grr. Pa ovdje je i dinosaur i svi skupa na kraju mogu zaplesati. Vi, djeco, možete napraviti kazališnu malu predstavu sa ovim lutkicama i zabaviti svoje ukućane. I evo ga, nekoliko ideja za kraćenje ovih dugih dana u kući ste dobili. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Evo ga, slikovnica kad stigneš kasno i igra koja nakon toga slijedi. Pozdrav!